Koristite vlastitu tehniku da vas dovede u opušteno stanje svijesti. Izrazite svoju namjeru korištenja ove meditacije kao alata za dosezanje kritične mase od 144.000 ljudi ili više koji meditiraju za našu aktivaciju portala svjetla. Prizovite ljubičasti plamen iz njegovog primarnog izvora da postavite krug zaštite oko sebe tijekom i nakon meditacije.
Zamolite ga da transmutira sve što ne služi svjetlu. Vizualizirajte stup briljantne bijele svjetlosti koja emanira iz kozmičkog središnjeg sunca. Zatim se distribuira centralnim suncima svih galaksija u ovom svemiru. I ulazi kroz galaktičko središnje sunce naše galaksije. Zatim prolazi kroz našu galaksiju. Zatim ulazi u naš solarni sustav i prolazi kroz sva bića svjetlosti unutar našeg sunčevog sustava. I zatim kroz sva bića na planeti Zemlje. I također kroz vaše tijelo do središta Zemlje. Vizualizirajte ovu svjetlost koja aktivira čakre zvijezde duše, milijuna i milijuna ljudi, predstavljajući im mogućnost pridruživanja aktivaciji portala svjetlosti.
Vizualizirajte one koji se osjećaju tako vođeni kako stvarno sudjeluju, a njihov broj daleko premašuje kritičnu masu. A sama aktivacija ima ogroman, pozitivan učinak iscjeljenja za sva živa bića na zemlji i stabilizira pozitivnu vremensku liniju. Vizualizirajte kako su svi uključeni u meditaciju zaštićeni i nadahnuti.
pobjeda svjetla.